Zdravo pravašice i pravaši. Naslov slikopisnog svjetlopisa je poprilično samoobjašnjiv. Danas ćemo pričati o čudnim trenucima s Andrejom Plenkovićem koje podupiru tvrdnju da nije čovjek niti desnica, već kriptoljevičarski robot. Ili pak udbaški čovjek gušter poslan od Netanjahua, koji je čovjek gušter iz Izraela, to jest okupirane Palestine, da zauzme Hrvatsku i učini je robom novog svjetskog poretka. Kako bismo mogli saznati što je on točno, započnimo s najočitijim. Njegovo lice je često neobično i izgleda kao umjetno. Nadalje, imamo par video slikopisnog dokaza gdje mu je lice vrlo neobično i crnkasto, što potvrđuje da je potajno čovjek gušter. Prvi svjetlopis. Koja se tiče sanacije, dakle sanacijski proces za koji je... Koja budala. Za početak, široko otvorene oči su česta pojava ljudi guštera, kao što smo mogli vidjeti i s Ranjem Dušmanom, Stepincom i Mark Zuckerbergom. Pogledajte samo te podočnjake. Ne djeluju normalno ljudsko, nego gušterski. Kladim se da vidim reptilijanske ljuske kakve imaju gmazovi. Čudne ekspresije lica i tamna boja kože također dokazuju tezu da je ljudska koža navučena preko njega kao kostim, jer kako drugačije objasniti da netko bijel izgleda tako crno ili da mu je smiješko neprirodan. No ovo nije jedini svjetlopis. Pogledajmo drugi primjer. U ovoj sceni možete vidjeti kako se ponaša neprirodno i zbunjeno, te piše poruke na mobitel. Vjerojatno traži upute od svojeg gospodara Netanjahua da ga podsjeti što treba reći. Ovo nam daje mogućnost da ako nekim slučajem Plenković nije čovjek gušter, onda je ljevičarski robot. Pogledajte ga kako samo zbunjeno gleda na sve strane i diže ruku. Njegov se robotski sustav pokvario na sekundu ili je došlo do manjka energije, pa je u nadi da se prebaci u potrošnju manje energije zakazao. Što je također sumnjivo je ovaj njegov vrlo umjetan govor iz prvog primjera. Koja se tiče sanacije, dakle sanacijski proces za Govor je koji vješt, nakon... lažljiv, podosta egoističan i direktan, neprirodna. Ovo je jedna tvrdnja u korist tome da je Plenković kriptoljevičarski udbaški robot. I tu bi bio kraj svjetlopisa, da nisam pronašao ovu snimku. Usporedite ga s prošlom snimkom gdje je izgledao normalno. Ovdje izgleda podosta trulo i vrlo visoko, kao pravi čovjek gušter, a ne robot. Iako ne vidimo gušterski jezik kao kod Tuđmana ili Strossmayera, možemo zaključiti da je Plenković neobičan. Ova anomalija dovela do teorije da postoje dva Plenkovića. Jedan pravi čovjek gušter i drugi kao robotska i savršena bijela kopija ovog gušterskog, koji obojica služe ljudima gušterima i judama, sve da unište pravaše i Dobroslava Paragu. Oni su jako opasni. Nego, hvala na gledanju i za dom spremni. Hrvatska pravašam. Pogledajte jedan od idućih svjetlopisa skrivene istine sa mog kanala o ravnoj zemlji ili Šešelju. Hvala vam na gledanju. Paragu dajte hrvatskom narodu.